Već sam govorio o ovome u prijašnjem pitanju. Ako pogledamo na rađanje djeteta koje je rođeno bolesno i također razmislimo šta se desilo tom djetetu u maternici. Ono boluje i tu, ali nije svjesno toga. Tu patnju majka osjeti. Iako je bolesno dijete, majka je ta koja pati više od djeteta. Ali ta majkina patnja je pretpostavljena. Ne možete zamisliti kako dijete pati u maternici, ali znate to preko majkinog nervnog sistema. Šta se dešava je patnja djeteta koja prelazi u majkinu patnju. A ako je to dijete zdravo i igra se unutra, znate da i majka je vrlo sretna. I ona uživa u tome. Znači, sreća od djeteta se pokazuje majkinom nervnom sistemu. Preko ovoga možemo da shvatimo da svijest duše bi dala do znanja da li je ta duša bolesna ili zdrava duša. Ako je ta duša bolesna, počeće da pati, kao što se pati ovdje na zemlji. Iako je sličnost embrioze u maternici i budući razvoj duše, ne mora da znači da početna faza je potpuno ista. Nisu iste, očigledno je. Početna faza evolucije pada puno duže u historiju i nalazimo vrlo početno stanje života koje se oblikuje na ovoj zemlji. Ali početak razvoja duše je skup evolucije. So the flag would be taken up for the new evolution, not from the same starting point. Zastava će biti podignuta za novu evoluciju ne od iste tačke početka, nego od krajnje tačke čovjekove evolucije, tako da svijest koja se nalazi na početku ovog fenomena bi bila puno jasnija od djeteta u maternici. Ali kad usporedite tu svijest sa krajnjom svijesti koju će ta duša da postigne, onda sličnost je vrlo primjetljiva i možete reći da su kompletno slične. Ali ne u smislu da će duša da se razvije od ilovače i da će dobiti fizički fenomen kroz koji je tijelo prošlo prije, to nije što će se desiti. Faze i sličnosti razvoja i različitosti, kako je dijete različito od začetka do rođenja. Ovo će da se ponovi u razvoju duše. Prva duša koja se odvoji od tijela bit će različita od duše na sudnjem danu kad bude oživljena, kao što je začetak različit od djeteta kad je rođeno. So that dissimilarity will be repeated in the development of soul. The first soul which separates the body will be as dissimilar to the soul which develops on the day of resurrection as the first embryonic stage is dissimilar from the final stage just before the birth or immediately after the birth.